Dobar dan, dragi rekisti. Danas ću vam pričati o jednoj temi koja je malo teška, ali i uzvišena, a to je reiki za umiruće. I umrle je zapravo isto, jedno i drugo. Možda ćete pomisliti da reiki za umiruće nema smisla jer, eto, odlaze. Nemoguće je doći do isciljenja i zašto raditi. Međutim, nije poanta reiki isciljivanje. Znači, ako mislite tako, onda ste u krivu. Morate promijeniti stav. Poanta reiki je podrška. Bez obzira na ishod. I to generalno, znači ne samo kad je ovakva tema umiranje u pitanju, nego i generalno. Svrha reiki je podrška. Čak i ako ne bude ishod onakav kakav želite, kakav priželjkujete, ali reiki će vam dati podršku. Podržat će vas u cijelom procesu, u prihvaćanju neminovnog, u prihvaćanju poraza, gubitka. Tako i sa umiranjem. Dakle, ako imate člana obitelji ili prijatelja, nekoga za koga znate da je na odlasku, itekako je vrijedno takvoj osobi raditi reiki. Bilo direktno ili na daljinu sa simbolima s drugim stupom, svejedno. Jer vi toj osobi pružate podršku i utjehu. Ne samo da olakšavate moguću bol, nego joj pomažete da se pomiri sa sobom, sa životom, da otpusti što je potrebno, da prihvati svoj odlazak, da umiri svoj strah i da se na neki način i na onoj duhovnoj, dubljoj razini pripremi za tu tranziciju, za promjenu. Tako da reiki umirućim osobama može biti vrlo, vrlo vrijedno iskustvo i za njih, ali i za vas, pogotovo za vas. Jer raditi reiki nekome koji je pred odlaskom je zapravo jedno veličanstveno iskustvo. Kao što kažu da je i biti svjedok nečijeg umiranja, da je iznimno veliko i duhovno iskustvo i da je to zapravo velika čast. I doista jest tako. Ja nisam bio svjedok ničijem umiranju, ali sam radio za umiruće ljude, pa znam kako je to iskustvo. Zapravo prekrasno. Koliko god je tužno, ali je i prekrasno. Tako da, ako se nađete u situaciji da vam netko od vaših bližnjih je na odlasku, nemojte zaboraviti raditi reiki. Nemojte se reći ne mogu raditi, previše sam tužan ili tužna, previše sam emotivno uključena i slično tako. Ne. Naprotiv, reiki će vama pomoć da se nosite sa tom situacijom, a i toj osobi. I može vas zbližiti i može vam čak donijeti neka iskustva koja možda do tada u životu niste imali, a trebali ste ih imati, poput osjećaja ljubavi koji se može probuditi na onaj istinski način u takvim trenucima. Tako da reiki za umiruće svakako prakticirajte kad vam dođe takva situacija u životu, jer je to nešto prekrasno. Naravno, ako osoba to dozvoljava, tu i dalje vrijedi etičko načelo pristanka. Ukoliko je osoba u komi, nesvijesti, onda ćete raditi po onom principu koji sam objasnio u videu o radu na daljinu, da tražite energetski pristanak i vidite da li ga imate i onda ćete raditi reiki. Još jedna važna stvar kod umiranja, s obzirom da se neki ljudi prije nego dođe onaj trenutak pomirenja sa odlaskom i sa smrću, kada osoba zapravo uzme mir, obično je pri toga prisutan strah. Reiki može pomoći u savladavanju tog straha i postizanju tog pomirenja, prihvaćanja, otpuštanja, opraštanja, što god da je potrebno i da se uđe u mir. Ali osim reikija možete učiniti nešto još, neću reći važnije, ali jako važno.
da sa osobom razgovarate o smrti. Naime, često je slučaj da ljudi ignoriraju smrt. Smrt je tabu, ne priča se o njoj, ne postavljaju se pitanja, nelagodna jer u svima izaziva strah, nelagodu, ne znamo kako da se ponašamo. Ali morate uključiti svijest i dozvoliti sebi mogućnost da razgovarate s osobom o smrti. Radi osobe prije svega, ali i radi sebe. Pitajte je da li se boji, kako se osjeća, što očekuje da će se dogoditi. Nemojte govoriti one lažne, utješne riječi, ma ne brini, bit će sve u redu, ma ti si jak, ma možeš ti to, sve ok, sve će biti u redu. Nemojte to raditi jer je to nešto najgore što možete osobi pružiti, davati takva lažna, neistinita obećanja za koja sami znate da nisu istinita. Nego budite iskreni. Govorite o smrti, govorite o onome što je činjenica i pričajte s osobom, neka dozvolite osobi da se izrazi, nemojte prodavati teorije, ma bit će sve u redu, ideš u bolji svijet, čekate, tamo ćeš se susret sa ovim i onim koje je umrlo i takve stvari. Da, to će se dogoditi vjerojatno tako, ali nije u tome poanta, poanta je sadašnji trenutak, što osoba sada osjeća, sa čim se sada suočava, što proživljava, koji su to strahovi, pitanja, nedoumice. To može biti ne samo strah od budućnosti, nego možda osoba prežaljuje nešto od prije, možda ima neka sjećanja, nešto. Znači, pričajte o svemu otvoreno. Da li te boli, kako doživljavaš smrt, znači, o čemu razmišljaš, što te muči, što bih htio još napraviti. Znači, o svemu tome razgovarajte sa osobom otvoreno, iskreno, bez nekakvih skrivanja iza nekih floskula o raju ili lažnih obećanja. Izbjegavajte to. To će jako pomoći i osobi i vama. Tu sam još nešto htio reći, pa sad mi je pobjeglo, a činilo mi se važno. Dobro, sjetit ću se možda kasnije. Dakle, to je iskustvo koje vas može zbližiti u tom trenutku s osobom. Da, sjetio sam se što sam htio reći. Nemojte se grčevito držati za osobu i pokušavati svim sredstvima je održati u životu. Ima ljudi koji, naravno, stalo nam je do svakoga i željeli bi da budu što duže uz nas i pokušavamo svim silama poduzeti i pronaći terapije medicinske, alternativne, ove lijekove, one lijekove, ovaj pristup da osobu držimo u životu i sa nama. Ali je jako bitno da sa osobom popričamo da li uopće osoba želi to. Ili osoba je umorna i želi otići. Pogotovo ako se radi o starijoj osobi, vrlo je vjerojatno da je spremna umrijeti. Pričajte i o tome. Pitajte je. Nemojte pokušavati silom održavati na životu zbog vlastitih sebičnih razloga, jer će vam faliti i nećete se moći nositi sa tugom i bojite se toga. Znači, razgovarajte s osobom, pitajte što ona želi. Da li ona želi nastavak terapije? Da li ona želi se boriti? Ili je se pomirila, prepustila i spremna je otići? I ako je ovo drugo slučaj, prihvatite to, poštujte i podržite je u tome. Podržite je u umiranju, u odluci da umre, jer je to svačije pravo. Jer ponekad ljudi, recimo, zna se dogoditi u bolnicama kad tako neko je na samrti, da čeka da obitelj ode i onda umru u samoći. Zbog čega? Jer obitelj je u brizi, u tuzi, u iščekivanju hoće li još poživjeti, tako, iako su svjesni da umire, ali nesvjesno odašilju energiju, joj ostani još s nama, joj ostani još s nama. Osoba na odru, na samrtničkoj postelji osjeća to i onda želi, otiđi Tom, ajde, vidimo se sutra, i preko noći umre.
jer želi bez tog pritiska umriti. Međutim, ako vi ste svjesni, budete uz osobu i podržavate je doslovno u njenoj odluci da umre, u njenoj smrti, moći ćete doživjeti da osoba umre kraj vas. A to je, vjerujte, blagoslov. Ja ga nisam doživio, ali mogu ga vrlo vizualizirati jer imam tu sposobnost. Doživio sam ga na drugi način, energetski, jer sam radio ljudima u tom trenutku. To je blagoslov. Kad ste vi uz nekoga ko odlazi, to je kao i prisutnost pri rođenju. Ista je stvar, ista je transformacija. Dolazak, odlazak, kroz vrata, prolazak kroz vrata. Dakle, to je zapravo i čast. Ali doživjet ćete tu čast ako ste svjesni i ako ste uz osobu koju podržavate, ako joj olakšavate zapravo priču, a ne da joj otežavate. Zato morate biti svjesni. Reiki je samo znači, tehnika energetska koja će pomoći vama i toj osobi da to kroz sve to prođete svjesnije, lakše i ljubavnije s prihvaćanjem. Tuga je normalna, plakat ćete, žalovati, falit će vam ta osoba. To sve stoji i tu si dalje možete sa Reikijem pomagati, ali bitno je da kroz taj sam čin prođete svjesno i osobi pomognete. Naravno, jednog dana i samima sebi možda ćete biti dovoljno svjesni da si možete to napraviti sami. Nakon smrti Reiki se može raditi, na primjer, ako ostanu neoproštene stvari. Bilo da vi zamjerate osobi ili tražite od osobe oprost, ona vama nešto oprosti, ako osjećate grižnju savjesti ili da ste nešto propustili napraviti ili da ste nešto učinili zbog čega se kajete, onda možete isto raditi sa tom osobom. Radi se kidanje vezanosti, znači postupak isti kao u videu kidanje toksičnih vezanosti. U ovom slučaju se ne radi o kidanju toksičnih vezanosti, nego samo o kidanju vezanosti, o opraštanju, o otpuštanju osobe. Znači možete nakon smrti i to napraviti, pogledajte si cijeli postupak u videu o kidanju vezanosti. Također, ako ne možete preboljeti nekoga, znači ako onaj prirodni period tugovanja se odužio predugo i nikako da otpustite, pogotovo je roditeljima, odnosno majkama, najteže svoju djecu otpustiti i onda zatruju sebi život i svima oko sebe u životu zbog toga što ne mogu otpustiti umrlo dijete, što je jako loše. Znači, to nije zdravo. To je poremećaj koji treba isciljivati jer osoba, majka takva nastavlja živjeti, ima možda drugu djecu, supruga, obitelj, kojima treba posvetiti svoj život i samoj sebi u ostalom, jer je još živa. Ako ostane zakačena u prošlosti zbog smrti djeteta, to je poremećaj. Jedno je tugovanje, a drugo je ako ostane zakačeno. Znači, to treba isto raditi, otpuštanje, kidanje vezanosti, isciljivanje, da bi se nastavilo normalno sa životom. Znači, u takvim slučajevima možete raditi taj tretman. Druga stvar koja se može dogoditi je da osjetite prisustvo, da je osoba ostala vezana uz vas iz nekog razloga. Znači, niste vi vezani, nego umrla osoba, njena duša je još tu. E sad, to može biti iz više razloga. Može biti da vam želi prenijeti poruku, može biti da da je ostala vezana za vas, pa onda ćete isto raditi kidanje vezanosti i pustiti ju i smjeriti da ode u svjetlost. Znači, ako vam se to dogodi, morate vidjeti zapravo o čemu se radi. Ja sam imao takva iskustva sa svom bakom, koja je ostala, da nisam još bio u Reikiju, ostala je u kući mjesec dana još poslije smrti, ja sam živio u njenoj kući. Osjećao sam prisutnost, ali ja sam mislio da mi je to, da samo se umišljam, jer sam bio naviknut da je ona uvijek tamo negdje se motala okolo i da mi je ostalo to kao navika. Sve dok nisam sa jednim čovjekom došao, došao je kod mene u posjetu i
Znao je da mi je umrla baka, ali ništa drugo. I onda mi je on rekao, veli, ali tvoja baka je još uvijek ovdje. I točno mi je pokazao na mjesto gdje ona uvijek sjedila. I ja sam tad osjetio opet taj isti osjećaj koji me držao mjesec dana. I ono, trnci su me prošli, počeo sam plakati i pričati sa njim o svemu tome. I on je rekao mi da je ostala iz nekog razloga. Da moram vidjeti koji je to razlog. I to mi je bilo vrlo onako katarzično iskustvo. Zanimljivo da cijelo to vrijeme dok sam ja osjećao njenu prisutnost, dakle nije bilo straha, nikakvog onog straha od duhova i takvih stvari, to zaboravite, jer ako vas posjeti netko od vaših bližnjih, vi možete samo osjetiti ljubav i blaženstvo, nema straha. I meni je to tako bilo i mislim, znam da mi je bilo jedno jako upečatljivo prisustvo, ja sam se baš tada zaljubio i bio sam samo ono ushićen i da sam ušao u mračnu kuću i onako veselo u tu sobu, to je bila i kuhinja ujedno gdje ona boravila, da sam kao da sam vidio svjetleću točku koja tamo kruži oko stola i veseli se sa mnom. Bio je jako prekrasan osjećaj podrške i ljubavi, ali sam mislio da se ja to umišljam, zato sam želio eto da me baka podržava u mojoj sreći, a međutim to se stvarno događalo. I nakon što mi taj čovjek to objasnio, ja sam razmišljao zašto je ostala, što je bilo. I ja sam se sjetio da sam ja davno sa bakom napravio pakt, dogovor, da kad ona umre, da me podsjeti, da me posjeti, da mi dođe u posjetu. I ona je bila sa mnom dok ja to nisam shvatio. A druga stvar je bila što ona je bila dosta teška žena, prgava, alkoholičarka i imali smo jako težak odnos i iskreno ja sam jedva čekao da ona umre dok je bila živa, jer je bila jako teška i neuredna i bolesna i stvarno onako jedan težak karakter s kojim se teško nositi. I kad je ona umrla, zapravo ona oslobođena od tijela i od onih, od ega i od trauma i od svega toga što je ona kroz život na sebe nakalemila i nije mogla zbog toga ni izraziti niti ljubav, niti normalno živjeti. Znači, kao čisti duh, ona je željela meni isto pokazati onu ljubav, iskrenu, čistu, i to je uspjela. I kad sam ja to osvijestio, ja sam bio presretan, znam da sam se rasplakao, doživio pravu katarzu, to je bilo veliko čišćenje. I nakon toga ona je otišla, više nisam osjetio. Znači, misija je bila ispunjena. Održala je obećanje da me posjeti nakon smrti i pokazala mi ljubav koju nije mogla u tijelu. I to mi je bilo jedno predivno iskustvo koje mi je promijenilo i gledanje i na druge osobe kojima sam zamjerao i otvorilo me na neki način. Tako da smrt može doista biti lijepo zapravo iskustvo, pogotovo kad znate da nije kraj. A još je bila zanimljiva stvar da kad je ona umrla, ja sam je sanjao kako na dvorištu je postavljen lijes, ona ulazi u lijes, zatvara se, prije nek se zatvarala, ovako mi je mahnula i pokazala sve je u redu. Tako da je zanimljivo kako ti znakovi mogu doći ako pratite i slušate. A događaju se svima. To nema veze da li ste duhovni ili niste duhovni, nego samo da li ste pažljivi i svjesni i da li obraćate pažnju na znakove. Njoj, dok je bila živa, kad je njena mama umrla, njoj i njenom bratu je stao sat u kući točno vrijeme kad je umrla. Dakle, znakovi postoje, umrli nama, žele dati do znanja da su u redu, da je dobro sve s njima. Tako da promatrajte, pratite te znakove. I onda sa Reikijem vi možete uspostaviti kontakt s tom osobom i slati joj podršku. Dakle, isto ljubav preko Reikija, podršku da odu u svjetlo, da se oprostite, da ako još niste nešto iskomunicirali, da to iskomunicirate i pustite osobu. Ja sam imao priliku raditi to sa svojim bratom. On se je ubio 2007. Znači, ja sam tada imao 33 godine, on je imao 32. Nismo imali baš dobar odnos, nešto se malo popravio tih zadnjih godina, ali uglavnom smo kroz cijeli život imali dosta loš odnos. I nakon njegove smrti ja sam imao cijelu noć
razgovor sa njim, ne sjećam se da li sam radio reiki ili ne, danas bi ga radio, ali imao sam, rekao bi, izravnavanje računa. Znači, opraštanje, otpuštanje, izgovaranje onoga što sam ja zamjerio. To je bilo jedno veliko čišćenje. I tako sam ga uspio zapravo otpustiti. I nisam gledao na njegovu smrt kao na neku tragediju veliku. Gledao sam to iz jedne šire perspektive i zapravo znam koliko to čudno zvuči, ali vidio sam i razloge zašto i zašto je to bilo dobro. Tako da i moj pogled na samoubojstvo se jako promijenio i ne osuđujem nikoga ko se odluči na to. Zapravo mogu jako razumjeti, pogotovo ljudi koji su bolesni, i mogao bi ih i podržati i sa reikijem, što god da odluče, da imaju moju podršku, da je to njihov put. Nema grčevitog držanja za život, jer je život puno više od ovog tijela. Znam da će neki od vas ovo možda i šokirati, iznenaditi, ali govorim vam kako ja gledam na to. Poanta je da sa reikijem možete u svakoj toj situaciji pomoći i sebi i drugoj osobi. Događaju se stvari da ljudi nakon smrti, pogotovo ako se radi o nasilnoj ili iznenadnoj smrti, dakle u nesreći ili tako, ostanu, zapnu ovdje. Budu zbunjene, nisu ni svjesne da su umrle, budu ljute i tako. I ako sjete da ste senzibilni i otvoreni, mogu k vama doći. Možete ih čak možda i vidjeti, neki ih vide, neki ih osjete. Neki od mojih reiki učenika su počeli doživljavati takva iskustva nakon inicijacije. Jedna djevojka je osjećala prisustvo umrlih. Druga ih je čak vidjela. Sašo također osjeća prisutnost. I bilo je tako iskustvo. Evo, jedna djevojka koja je došla na reiki, ona je baš vidjela te umrle osobe. Dvije su joj se pojavile u to vrijeme. Koje su tražile, znači oni su osjetile da ona može vidjeti, tražile su njenu pomoć, tako da je ona išla napraviti što je trebalo na groblje, do groba od mame, od jedne osobe. Na drugoj smo čak Sašo i ja išli sa njom i imali tamo jedno fantastično nadnaravno iskustvo sa tim jednim momkom koji čak nije imao obilježen grob. Ali smo naišli na grobu, na jednu ogrlicu koju je ta djevojka vidjela kad joj se pokazivao on kao duh. Vidjela je tu ogrlicu na njemu, našli smo je na tom grobu, tu istu ogrlicu, tako da je bilo fantastično. Dakle, a poanta je bila da je njena svrha bila da ona toj osobi pomogne da nađe mir i da ide dalje. Sašo je imao slučaj prijatelja koji je umro iznenada od korone, mlad čovjek, mislim da 30 i nešto godina. Je imao i pojavio mu se, osjetio je prisustvo, zapravo vidio je Sašo na svojoj mački da reagira na neko prisustvo u sobi. Prvo Sašo nije znao što je to, ja sam tad bio sa njim na kameri, on je bio u Makedoniji, u Hrvatskoj, i onda smo zajedno analizirali to i pokazalo se da se radi o tom prijatelju koji je zapravo bio zbunjen šta se dogodilo i ljut, bijesan što je umro kao mlad čovjek od korone. I Sašo mu je tada počeo raditi reiki, znači za njega kao već u dušu, kao umrlu osobu, da nađe mir, da se pomiri sa tim i da ode dalje. I on je nakon već, mislim, drugog ili trećeg tretmana otišao. Tako da je, evo, i to je jedna primjena reikija. Ako ste pažljivi, budni, ako imate takve znakove, čak i ako samo naslučujete, nećete pogriješiti ako napravite reiki, ono što se kaže za svaki slučaj, a iskustvo može biti vrlo veliki blagoslov i za osobu i za vas. Evo, ovo mi bi se dalo pričati jako puno, jer ja imam još iskustava i sa umirućima i sa umrlima, Sašo isto, iskustva drugih koja sam slušao, tako da bi se o tome dalo jako pričati, puno pričati. Vjerujem da i vi imate sigurno, da ste u životu barem jednom doživjeli neko neobično ili neobjašnjivo iskustvo sa
dušama poslije nečije smrti, možda i sa umirućima. Bilo bi mi drago da to podijelite u grupi ovdje pod komentar ili da čak napišete svoj post, da podijelite sa svima svoje iskustvo, jer je to ono što nas hrabri i osnažuje. Pogotovo ako se trenutno netko osjeća, ako ima gubitak u svom životu i tužan je, ili ima osobu koja umire. Lijepo je znati ovo, lijepo je pružiti podršku i lijepo je i pružiti podršku umirućoj osobi i samima sebi. Tako da nemojte zbog straha i nelagode ili zbog tabua o smrti ne pričati o tome ni s drugima, niti sa umirućima, nego budite otvoreni i to će biti, vjerujte mi, možda najveća stepenica u vašem životu koju ćete napraviti, nego bilo što drugo, ne znam, u životu što ste napravili. Tako da pristupite ozbiljno ovoj temi i otvoreno, jer će vam donijeti velike blagoslove.